Evo došao i dan dan i to vrlo simbolično na svjetski dan zdravlja kojeg obilježavamo 7. travnja svake godine. Neće prelaziti granicu bez dokazivanja razloga zbog kojeg dolaze. To je, bit će dovoljno da ispunjavaju epidemiološke uvjete. Želim svima, čestitam vam svjetski dan zdravlja koji se obilježava 7.4. svake godine na dan osnivanja Agencije uvedenih nacija naroda koja se bavi sa zdravljem 1948. godine. Ove godine je tema utjecaj okoliša na zdravlje i na nastanak kroničnih nezaraznih bolesti. I od mene svima nama čestitke za dan zdravlja, ipak je zdravlje u konačnici najvažnija stvar. Ono što je, mogu nastaviti u ovako pozitivnom tonu kao i kolege iz stožera, ako gledamo s kliničke strane, doista već nekih mjesec dana imamo stabilnu situaciju.